Dnevna nebeska mana Šesti studenog Zaklinjem vas s toga braćom, milosrđem Božim. Prinesite svoja tijela na žrtvu živu, svetu, ugodnu Bogu, kao svoje razumno bogoslužije. Rimljanima 12, redak prvi. Komentar. Dati sve što imamo u gospodinovu službu nije samo razumna stvar, već prinos toliko mali, daleko manje od onoga što bismo mu željeli dati, koji je pokazao toliku samilost i milosrđe prema nama. I tako bismo trebali osjećati čak i kada nikakva nagrada ne bi bila pridodana tom našem posvećenju no budući da je bog pridodao velike nagrade i blagoslove trebali bismo osjećati da je odbijanje da to prihvatimo ne samo pokazatelj pomanjkanja cijenjenja božanskog milosrđa već i indikacija slabosti uma, prosudbe, koji nije u stanju staviti na vagu nevažne i prolazne užitke samovolje za ovih nekoliko kratkih godina, s jedne strane i s druge strane vječnost, radosti i blagoslova i slave u harmoniji s gospodinom. Ponovno čitamo tekst. Zaklinjem vas stoga, braćo, milosrđem Božim. Prinesite svoja tijela na žrtvu živu, svetu, ugodnu Bogu, kao svoje razumno bogoslužje. Rimljanima 12, redak 1.